mislim, s kojim problemima se susrećemo. I ova istraga neće voditi do podizanja optužnice i do progona, do kaznenog progona i presude protiv odgovorne osobe. Tome DORH služi. DORH, dakle, za 99,9% predvidivih situacija. Ova situacija i u onih 0,1%. Njihove odluke, njihova stvar. Oni nisu članica NATO-a, to ne žele. Ostali su bez patrona preko noći, dakle, to je jedno vrlo traumatično buđenje. Jedan burluk, vjerojatno. I sad kupuju nekakve kineske sustave koji su kopija ruskih sustava, vjerojatno za klasu slabiji. Ali šta će s tim? To ja ne razumijem. Dakle, Hrvatska ih neće napasti. Amerika ih neće napasti, ako ih napadne, to im ničemu ne služi. Mogu srušiti opet dva aviona i biti ponosni na to, ali tako se ne dobijaju ratove. Rat je puno veća i krvavija i uhvatnija stvar. Tako da mi nije jasno kakva je to politika. Ja ih ne osuđujem, gledam i čudim se. Hrvatska je u NATO, u Srbiji nije. Dakle, fučki sa meni, dok god Hrvatska ima tu vrstu zaštite, jer smo radi toga ušli u NATO, će Srbija imati dva ili tri miga ili nekakav sustav zemlje-zraka. Ja samo gledam i divim se političarima kako građanima prodati takvu drugu priču. To građana je jedne stare demokracije, koja je to bilo i u vrijeme Hitlera. Dakle, nisu nikad pokleknuli. Tih 45% glasa za Le Pen, koja Francusku tako najavljuje, bi da je predsjednica, kada bi postala predsjednica, izvukla iz NATO saveza. Pa makar i u onim razmjerima kako je to napravio De Gaulle, dakle, samo izvojeno sa 45% Francuza to odobrava. Prema tome, ne misle svi isto. Nemaju svi iste vrijednosti, nemaju svi isti pogled na svijet i odnose među državama. To je puno kompliciranije i svodi vanjsku politiku na dva pokliča infantil. Kao i naš ministar vanjskih poslova koji je razočaran Merkelicom. Gledajte, ja sam razočaran Hegelom. Nakon svega, ali ja nisam Hegel. Bliženje.